Napadnut je hrvatski konzulat u Düsseldorfu. Oko podneva 56-godišnji je Hrvat pred vrata diplomatskog predstavništva bacio 2 molotovljeva koktela. Buknuo je manji požar. Vatrogasci su stigli brzo, u pomoć su priskočili svi koji su se zatekli na tom mjestu. Prvo je bacio jednu zapaljenu bocu, a potom i drugu. Potrčao je prema tramvaju i pokušao pobjeći. Pritom je vikao nešto poput: vi ste ratni zločinci, ubojice, ratni zločinci. Hrvata koji živi u Düsseldorfu policija je uhitila pri ulasku u tramvaj. Trenutačno je pod kriminalističkom obradom. Motiv počinjenja kaznenog djela Düsseldorfska policija za sad definira kao osobni. Ne radi se prema onome što smo do sada saznali o osobnim motivima, osobnim razlozima, netrpeljivosti prema nekome od djelatnika konzulata. Osobni motiv širok je pojam, on može podrazumijevati frustraciju, pa čak i iracionalan bijes. Što god daje djelatnici hrvatskog konzulata su dobro. Konzul Vjekoslav Križanec preventivno je hospitaliziran zbog udisanja dima. Ubrzo je pušten kući. Je minimalna materijalna šteta, on je u stalnom kontaktu i sa njemačkom policijom i situacija je potpuno pod nadzorom. Puni identitet napadača još nije obznanjen. Hrvatska zajednica u Düsseldorfu je nemalo iznenađena. Prema prvim informacijama koje smo dobili na terenu, nije član ni aktivni djelatnik bilo koje hrvatske zajednice, nije ni viđen među Hrvatima u Düsseldorfu. Pošto policija taji njegov identitet, nikoga na ulici od naših ljudi nije osobno prepoznao. Glasnogovornik Wolfgang Wiering kaže kako Düsseldorfska policija ovaj slučaj vodi kao kriminal malih razmjera, jer nema štete, mrtvih ili otetih. Pitanje je međutim kako će nakon cjelovite obrade slučaj okvalificirati tužitelj. Prema svim međunarodnim konvencijama i pravnim propisima, zgrada diplomatskog predstavništva smatra se teritorijem druge države.